Kada su prvi traci svitanja izoštrili elipsu jezera, ukazalo se da viđeno mnoštvo pripada organskom svijetu. Priroda je utisnula poruku. Na jezero je stigla jesen, a uskoro će i blaga zima. Prije studeni, teritorij jezera, prema ustaljenom običaju, preplavljen je vrevom ptičjeg svijeta. Tih 30 četvornih kilometara površine Vranskog jezera najbolje je od svega što ptice močvarice mogu dobiti u to doba godine. I ovi nadglednici i čuvari u parku prirode budno motre to dinamično kolo života, koje je presudno obilježilo jezero. Više od 100.000 ptica doletjelo je ovdje na jug, u zonu blage klime Jadrana, bježeći pred velikom hladnoćom koja će uskoro zavladati sjevernim krajevima Europe. Sletjele su na najveće prirodno jezero u Hrvatskoj, koje gotovo da dotiče rub toplog mediteranskog bazena. Vransko jezero udaljeno je naime tek 1,2 km od obalne crte mora. Da su ptice stigle u svoj jesensko-zimski Eldorado, govori im nepogrešiv instinkt i genetsko nasljeđe. Koji i kakvi složeni mehanizmi djeluju, koji su ih i doveli, tek se istražuje. Doljeću iz različitih pravaca i na zimovanje slijeće redovito i do 90 vrsta ptica, uglavnom močvarica. Hrani se vodenim biljem, algama, račićima, školjkama, a neke i ribom. Gozba neviđena. Najbrojnije su liske. Skupljaju energiju za povratak na sjever. Ali neke od njih jako su mudre. Manji dio njihove populacije ne seli, stalno živi na jezeru. Tu se i gnijezdi. Društvo liskama prave gnjurci. Love ribu brzinom koja jedva da se može mjeriti vremenom. Mali vranac najrjeđi je i najmanji europski vranac. Jedno od posljednjih mjesta na kojem se gnijezdi u Hrvatskoj, Vransko je jezero. Mir, obilje hrane i svježa voda. Uvjeti su u kojima može opstati. Hrani se ribom, a nakon izlaska iz vode perje suši raširenih krila na nekom osunčanom mjestu. Vrlo je ranjiv i brojnost mu je u opadanju. U potrazi za boljim zalogajem krstare po jezeru neizostavne patke, čaplje i druge plivarice. Vrlo lijepa i velika čaplja danguba zaštitni je znak Vranskog jezera i njen lik ugrađen je u logo parka prirode. U visokoj i gustoj trsci svija gnijezdo i to je jedino gnjezdilište čaplji u priobalju Hrvatske. Može je se zateći i na području srednje i južne Europe, te djelomično sjeverne Afrike i zapadne Azije. Hrani se ribom, malim vodozemcima, zmijama. Ugrožena je vrsta i izrazito je plašljiva. Jezero inače udomljuje, povremeno ili stalno, 100-tinjak vrsta močvarica. Uskoro bi ih tamo, silom prilika, moglo biti i više. Močvarice su naime postale vrlo ugrožena skupina. Čovječanstvo je dopustilo trivijalnosti da ubija život i ljepotu. Glad za prostorom i profitom u Homo sapiensa je velika. Močvare se diljem svijeta isušuju i nestaju.
I zar te oaze cvrkuta, mira, čistog zraka i vode, osebujnog kolorita, moraju biti zbrisane sa lica zemlje? Hrvatski je sabor 1999. godine proglasio Vransko jezero, točnije njegov prostor od 57 četvornih kilometara, parkom prirode. Tako je spriječeno da u srce tog nacionalnog dragulja i dara providnosti umaršira nesklad i nered. Time je i znameniti ornitološki rezervat stavljen pod poseban kišobran državne zaštite, o čemu brine uprava Parka prirode Vransko jezero. Priroda je i u širem području uokolo jezera, kako znamo, stvorila vrlo osjetljiv ekosustav, kojeg valja svakako očuvati. Odgovornost ima i međunarodne dimenzije. Važno je to stanište za mnoge ugrožene i zaštićene vrste ptica, kojima je domicilni teritorij Hrvatska i Europa. U ambijentu Vranskog jezera, naime, povremeno ili stalno, obitava 250 vrsta ptica. Nastanile su one najviše, kako rekosmo, ptičji rezervat, njegovu močvaru, poplavne pašnjake i vlažne livade. Nisu zaobišle brda i uzvisine, polja, šumarke, makiju i kamenjar, maslinike, ani seosku pastoralu. Posvuda ih je uokolo. Ipak, glavnina se ukotvila na obali jezera, obrasloj širokim pojasom trske. Trščak u močvari pruža pticama siguran dom, štiti ih od grabežljivica. U njemu se skriva velik broj sitnih životinjica, zatim kukci, gmazovi, vodozemci. Na raspolaganju je dakle bogat stol, cijela hranidbena mreža. U močvari je svaki kljun ticalo, što ga prirodni zakon pruža pernato krilatom stvorenju da očuti svijet. Očuvana priobalna močvara u rezervatu, dobro su to prepoznale ptice, krije i predstavlja jednu od najvećih bioloških i krajobraznih raznolikosti. Mnogo toga i na otvorenoj vodi zanimljivo je njihovom nepcu. Isto tako i na šljunčanim, kamenitim i muljevitim obalama, na sprudovima i u gustim sklopovima obalne vegetacije. Administrativne granice, rezervata, parka, otvorene vode, okoliša, eto, ta božja stvorenja ne priznaju. Ipak, močvarni pojas, vruća točka bioraznolikosti, srž je ovog osjetljivog ekosustava. Njegova dragocjena funkcija mnogostruka je u zadržavanju slatke vode, ublažavanju poplava, pročišćavanju vode, zadržavanju hranjivih tvari, a također i u formiranju lokalnih klimatskih specifičnosti i obilježja. Vransko jezero predstavlja geomorfološku posebnost. Radi se o rijetkoj kraškoj kriptodepresiji. Površina mu je iznad, a dno ispod razine mora. Ispunjeno je blago zaslanjenom vodom. Tu specifičnost prati neobična kombinacija. Više od 20 slatkovodnih i morskih vrsta riba živi u suživotu, ali svakako i u borbi za opstanak. Osim pticama, eto izobilja i vodenim zmijama, barskim kornjačama. Za kraj, kako je i red, kao posljednju kariku u prehrambenom lancu, ostavili smo sportske ribolovce. Smiju loviti na vodi iz čamca, na obalama, ali izvan granica ornitološkog rezervata, koji zahvaća gotovo 9 četvornih kilometara močvare i jezera. Kada se posreći, ribičkim se štapovima izvlači najčešće šaran, som, babuška, štuka, pokatkada jezersko-morski cipli
I prema ribičkim pričama tome se pridodaju tko zna koje još nemani. Prava riba. Nalazeći se u najnižoj točki ravnih kotara, Vransko jezero prima vodu iz ravnice melioracijskim kanalima, te prirodnim sustavom potoka i kanala, a napajaju ga i izvori u okolici. Iz ravnica voda u jezero nanosi zemlju. Slijedi ulančanost brojnih činjenica. Voda, zemlja, blato, nataloženi mulj. Roditelji su snažnoj trski, rogozu, šašu i travi. I tako je rođena ova prirodna močvara male dubine, koja oscilira između 2 do 5 metara. Razrastao se u močvari tršćak duž sjeverne obale jezera, a društvo mu čine poplavni pašnjaci i vlažne livade. Neumoran kreket žaba objavljuje tko vlada tim dijelom močvare. Mnoštvo je i kukaca, koji su također pouzdani pokazatelji čistoće vode i okoliša. Njih love lastavice, piljci, a noću i legnjevi. Milijuni ličinki su u vodi. Eto i ribama izobilja hrane. Da prehrambeni lanac funkcionira bez pogreške, svjedoči i običaj po naravi stvari da se ribom obilato hrane čigre, vranci, nezaobilazni galebovi, mali gnjurci, čaplje i općenito vodarice. Brdovita sjeveroistočna obala jezera prekrivena je neprohodnom makijom crnike i kamenjarskim pašnjacima kadulje, tvoreći idealna staništa za brojne leptire, neke vrste ptica, gmazove. Obala okrenuta moru dariva gusti hlad borovih šuma i ugodne šetnje u sjenama krošanja tradicionalnih maslinika. U pitomom krajoliku vinograda, povrtnjaka, žitom zasijanih malih parcela, često prebivaju sjemeno jedne vrste ptica, grlica i zeba. Osobito za sušnih godina, njima je jezero nezamjenjivo pojilište. Da ponovimo, na području parka zabilježen je boravak 250 vrsta ptica. U proljeće, u gustoj vegetaciji tršćaka, počinje sezona gnježđenja. Gnjezde se mali vranci, čapljice, voljci, bukavci, eje močvarice, kokošice, riđe štioke, liske i ostala ptičja čeljad. Posvuda u ambijentu Vranskog jezera iz ptičjih gnjezda rađa se novi život. U ljetnim mjesecima u tršćaku zna noćiti i do 500.000 španjolskih vravaca. Danju se razmile poljima, na radost i veselje tamošnjih poljodjelaca, čine ih kreativnim. Neprekidno moraju domišljati način i sredstva kako obraniti usjeve i ljetinu. Velika su napast i mnogobrojni čvorci. Oni su probirljiviji. Specijalno su im susjedni plantažni vinogradi. Na meti je zrelo i prvorazredno stolno grožđe. Tijekom sezone preleta, u jesen, ornitolozi znaju reći da rezervat nalikuje šarenom ptičjem kolodvoru, a nama se čini i zračnoj luci. Uz mnoštvo ptica koje redovito dolaze zimovati, svakodnevno doljeću i odljeću i brojne egzotične vrste, koje na svom dugom putu nalaze ovdje ugodno odmorište, hranilište i pojilište. Prilikom selidbe s kontinenta na kontinent, Vransko jezero nezamjenjiva je postaja. Inače, u preletu bez odmora,
od gladi i umora uginule bi mnoge ptice. Selidbeni putovi se prate. Uprava parka i ornitološko društvo organiziraju ljetne kampove. U istraživačkoj postaji od ljeta do jeseni provodi se prstenovanje ptica. Puštaju ih ornitolozi neozlijeđene na slobodu. Prikupe mnogo podataka o vrstama ptica i njihovu preletu. Doljeću uglavnom iz sjeverne i srednje Europe. Kada se odmore i nahrane, nastavljaju selidbu u 3 glavna smjera. Držeći se kopna, odljeću u sjevernu Italiju i dalje uz obalu Sredozemlja preko Gibraltara odlepršaju u Afriku. Drugi je smjer preko Jadranski. Preko srednje i južne Italije preljeću Sredozemlje. Treća ih ruta vodi preko Balkana u Malu Aziju i na Bliski istok. Čini se da smo podastrli neku cjelinu. Sva magija života kojom pulsiraju ornitološki rezervat i park prirode ljudskom oku nije lako dostupna. Mnogo toga ostaje sakriveno. Osobito ako se boravi kratko. Svaki dan je poseban, a onaj novi otkrije neupućenome uvijek nešto različito od viđenog. Pouzdano se može reći da je ta cjelina raznovrsna i živi dinamično prema zakonima prirode, a nikako kaotično. Tko god mozgao može samo reći, tu vlada snažna sveukupnost. Moglo se i očekivati da će se u tu prirodnu idilu Vranskog jezera s vremenom umiješati i čovjek. Koncem 18. stoljeća prokopao je kanal Prosiku i tako izravno povezao močvaru, odnosno jezero, i more. Je li to bila razumna čovjekova intervencija? Teško. Time je osjetno spuštena razina jezera i trajno isušena dragocjena močvara. Put po obodu Vranskog jezera, u svanuće i sumrak, otvara daljinu, nazubljenu mističnom siluetom urušenog ranosrednjovjekovnog grada, Vrane. Taj benediktinski samostan, hrvatski kralj Zvonimir, pretvorio je u dobro utvrđeni kaštel, naposljetku darovao ga rimskom papi. A ovaj je pak ustupio Vranu viteškom redu Templara. To njihovo moćno sjedište, kao i obližnji turski saraj Maškovića Han, danas su samo sjene iz sna uzburkane prošlosti. Ustreptalost u vjeri, maču i nasilju bila je tamo gotovo svakodnevica. Tako od Ilira do suvremenosti. U ovim pak mirnim turističkim vremenima uvriježilo se u mjesecu kolovozu da se brine o tome da ponešto od toga što se odavna dogodilo i događalo ne bi potonulo u zaborav. Ratnička loza i veseli pučani nabavljaju filmske rekvizite i odjevaju kazališne kostime. Dramatično širenje spoznaje o ekologiji, intervencija države, hrane činjenice i spoznaju da se putovi prirode i putovi ljudi počesto nisu ukrštavali skladno i sretno. Nadajmo se, kako se to i u filmu poručuje, prohujalo s vihorom. Nastupila su mirnija vremena i postoje trenuci, kako kaže jedna drevna izreka, da je priroda prostranija od svijeta. Kada čovjek svoj vlastiti smiraj
može jedino naći u neposrednom dodiru sa prirodom. Sve drugo je tlapnja, veli veliki pisac. U ovom prikazu, u koji se pomalo unosi i aroma turizma, taj aktivan odnos prema svemu opisanom imenuje se zaštitom i promicanjem biološke raznolikosti. Uprava Parka prirode obavlja taj posao. Kod posjetitelja snaži razumijevanje za zaštitu močvarnih područja. Uvjerava mlade, iako žive u urbanim sredinama, da se ne odupiru emocionalnim vezama sa prirodom i svijetom ptica, jer te veze nisu nadživjele svoju svrhu. Barbara Čubrić. Kako je u tom poslu povjerenje važna spona koja omogućava kreativnost i zajedničko djelovanje domicilne općine Pakoštane, mjesta Drage i uprave Parka prirode, uspješno se realizira cjelokupan projekt kontrole i održivog razvoja šireg područja Vranskog jezera. Promatranje ptica primarna je i organizirana turistička aktivnost, ali i ležerna edukacija upoznavanja prirodne baštine. Filmska kamera i fotoaparat neizostavni su, profesionalni i amaterski, alati i rekviziti. Vrh Kamenjak najatraktivniji je vidikovac, na kome su sagrađeni kapelica svih svetih, zalogajnica i infopunkt. Mreža biciklističkih staza i putova. To 50-kilometarsko putovanje ili dugoprugaško hodanje kroz snažnu i netaknutu prirodu obnavlja i reaktivira u organizmu sve rezerve i snagu. Gosti se prihvaćaju u lučici Crkvine. U pratnji stručnih vodiča moguće je i panoramsko razgledavanje parka brodom. Strukturiran je suvremen, ekološki osviješten i atraktivan turistički proizvod, što daju naslutiti i nimalo pojačane egzotične boje ovog slikopisa. Ornitološki rezervat, odnosno park prirode, toliko je bogat i raznolik pojavnostima života, koje nije moguće pohvatati za jedan dan ili pak za samo nekoliko sati, što turisti najčešće i čine. Rješenje se, međutim, nalazi na dohvat ruke. Ono se čak i okom vidi, ako se popnete na vidikovac Čelinku, koji s južne strane rubi jezero. Sa te promatračnice, kao na dlanu blista, smješteno uz rub parka prirode, turističko mjesto Pakoštane, atraktivna morska rivijera, otočićima prošaran akvatorij. I dok se budete opuštali danima, a možda i dulje, u prepoznatljivom koloritu Mediterana, opsjedat će vas neki unutarnji glas, šaljući vam poruku: ornitološki rezervat valja pohoditi nanovo.
Tamo su zagonetne sile prirode stvorile unikum koji opčinja. Nesrazmjer između sna i stvarnosti u carstvu se ptica smanjuje. Potiskuju se brige i posao. A to su upravo one dvije stvari koje čovjek na odmoru želi zaboraviti.